U Virovitici je predstavljen program poticanja malih i srednjih tvrtki Be Light koji će omogućiti bolju suradnju u pograničnom području između Mađarske i Hrvatske. Vrijedan je 50 milijuna kuna, a riječ je o nepovratnom novcu. U Be Light program mogu se uključiti od 2 do 4 partnera iz ukupno 11 hrvatskih i mađarskih regija koji svoje zajedničke projekte elektroničkim putem prijavljuju na 2 otvorena natječaja. Projekt provodi HAMAG Bicro kao glavni korisnik, te 7 regionalnih razvojnih agencija s programskog područja Mađarska-Hrvatska. Maksimalno dopuštena sredstva su od 40 do 180 tisuća eura, dok je maksimalni intenzitet potpore 75%. Dakle, od 30 tisuća do 135 tisuća eura. Hrvatski i mađarski poduzetnici s obje strane granice stvarat će uspješne programe i projekte za zajednički ekonomski razvitak i konkurentnost u budućnosti. Svoju priliku u ovom jedinstvenom europskom projektu zajedničkog razvoja proizvoda i usluga prepoznali su i poduzetnici s obje strane granice. Zašto ne bi surađivali sa kolegama iz Mađarske, više manje znamo sve, a uz nekakva sredstva koja bi bila bespovratna i sufinancirana od strane Europske unije i od strane Hrvatske i Mađarske, gdje bi mogli lakše surađivati, nabavljati proizvode, širiti tržišta i u najmanju ruku razvijati nove proizvode. Zahvaljujući dobroj financijskoj situaciji, moći ćemo generirati nove projekte i ostvariti nove uvjete zajedničkog poslovanja kako bismo bili konkurentni ostalim europskim tvrtkama. Program razvoja poduzetništva financira se iz programa prekogranične suradnje Interreg i traje do 2021.